Poštovani gledatelji, lijepi pozdravi i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zdrav grad, zdravog duha. Naša današnja gošća je Nevenka Curić. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, lijep pozdrav. Hvala, kako ste? Super. Dobro, radni dan je završio? Jutro su 8. Inače ste medicinska sestra u Općoj bolnici Dubrovnik i sad punih 40 godina. Tako. Kako je sve počelo i općenito ljubav prema medicini? Pa, to je bio jedini izbor. Ja svoj posao zaista jako volim. Mislim da ga obavljam korektno, dobro, jer to nije posao, to je zbilja poziv i ako ga ne radiš s ljubavlju, onda to nema smisla. Rekli ste poziv. Kroz život čovjek ima nekad i više poziva. Zavisi u kojem smjeru i kako. Kasnije ćemo se vratiti na još neke teme, ali evo sada vezano za vaš rad u Općoj bolnici Dubrovnik. Sad ste na odjelu oftalmologije. Prije, je li ste od samih početaka ili ste mijenjali odjel i na kraju se zadržali ovdje? Pa moja prva ljubav u medicini je bila trauma, ortopedija. Radila sam 17 godina na tom odjelu, cijeli rat radila u uvjetima kad znamo sami kakvi su bili. Međutim, to je opet kažem, opet je posebna grana medicine gdje je adrenalinski, gdje je veliki protok ljudi svih dobi. Puno nas je kao kolektiv bilo, svi smo se onako nekako dobro, jako dobro slagali, družili se iza posla. Onda je nakon treće moje trudnoće dijagnosticiran mi je reumatoidni artritis, bolest koja ima svoj nekakav tijek, uvijek ide, ima uspona i padova, imaš trenutaka kad si bolje i kad si lošije. Ali ste svejedno nastavili s radom? Naravno. Kao dobila sam nakon skoro, evo, bila sam na tom porodilnom i onda sam dobila promjenu radnog mjesta, lakše kao radno mjesto i bila prebačena na odjel oftalmologije, što je meni bilo ono nešto što uopće nisam nikad razmišljala o tome. Međutim, oftalmologija je isto dio kirurške struke, tako da ima posla, ali posao koji je potpuno drugačiji, puno mirniji, puno baš je drugačiji. Evo, mi smo malo odjel, mala služba, jako dobro funkcioniramo. Timski rad. Timski rad, a opet samostalan. Jer sestra na oftalmologiji iza 3 sata ostaje sama. Znači, nemamo liječnika, naš liječnik je u pripravnosti, naravno za bilo što. Oni dolaze ili se konzultiramo s nekim od liječnika sa hitnog prijema, ali je bitna ta stabilnost, sigurnost, samostalnost, jer odluke moraš donijeti puno puta ti sam. Što se po vašem mišljenju najviše promijenilo i to na dobro u bolnici? Pa promijenilo se puno toga jer, nažalost, prije nekakvih 15-20 godina za nekakve banalne pretrage si morao ići Split ili Zagreb. Naša bolnica danas ima prilično dobro opremljenu dijagnostiku, sale, znam reakcije liječnika koji dođu iz klinika. Naša bolnica je lijepa bolnica, jako moderna, nije derutna i ono što se pohaba se brzo nekako popravlja. Evo, mi smo ovog ljeta imali, baš uređivali na naš odjel, je u koroni došli su drugi odjeli jer onaj dio je bio zauzet koronom, tako da u taj naš mali prostor je došlo 6 drugih odjela i svi smo bili na ovoj krpi. Odlaskom njih na svoje matične odjele, onda smo mi naš odjel nekako uredili, uvijek ima nekakav boket cvijeća, uvijek ima nešto i za počasti se, za prezalogajiti. Ekipa je super. Jeste li kad htjeli odustati? Ne.
Pa evo, ja imam kolegice koje su starije od mene 3 do 4 godine, koje su ispunile uvjete za mirovinu, ali nam je lijepo. Lijepo i Bože sačuva nikad. Tijekom vašeg rada, je li bilo teško odvojiti onaj obiteljski život i poslovni život? Pa je, zato što ja sam 40 godina radim kao smjenski rad. Znači, puno Božića, puno blagdana, Uskrsa, vikenda, rođendana. Ja nisam bila sa svojom obitelji. Ja sam svaku četvrtu noć i svaku četvrti dan, ne samo ja, nego sve moje kolegice. To je vrijeme kad te ne pokriva ni vrtić, ni škola, ni produženi boravak, nitko. Kad ti ne znaš gdje sa tom svojom djecom. I zato opet kažem, jako je bitan taj međuljudski odnos da ja mogu moju kolegicu nazvati i reći bez da tog trena razmišljam hoće li mi doktorica dati bolovanje, neće li. Ja ti večeras ne mogu doći, dijete mi je bolesno ili ne znam ti što. Jer kuću ja snime na večer. Ja zato razumijem danas ove mlade kolegice, ali u tom periodu kad su moja djeca bila manja, ja sam stvarno beskrajno Bogu zahvalna na svojoj obitelji, mojim roditeljima, braći, sestrama koji su zaista bili suprugu, koji su bili tu uvijek, jer trebao je netko biti mama kad ja nisam doma. Je li vam bilo nekad i teško ovo kad ste rekli mama kad ja nisam doma, a djeca rastu i potrebni ste im? Pa je, ali mislim da je, to se zna. Znači, nije bitno koliko ti provedeš vremena sa svojim djetetom. Naravno, što više to bolje, ali je bitno kako ga provedeš. Znači, ja sam iza noćnih smjena, ne možeš ići leć. Ne možeš se odmoriti, ne možeš, puno toga ne možeš. Ali kada je bezuvjetna ljubav u pitanju i prema poslu i prema svojoj obitelji, onda se sve može. Sve se stigne. Rekli ste, obitelj je velika vam potpora bila tijekom cijelog života i još uvijek. Tako je. Jest. Bez nje, vjerujem, puno toga bi bilo teže nekako i proći. Jedna situacija koja vam je, možemo reći, promijenila u neku ruku život, dogodila se prije 17 godina. Tako je. 2006. godine moj najstariji sin Ivan bio je maturant i ja sam iz radeći na odjelima gdje sam se nagledala tuđih nevolja, tragedija, pogotovo na ortopediji na kojoj sam radila, bila opsjednuta svojim strahovima, pogotovo strahom za njega. I ja sam, evo, njemu spriječila odlazak na tu maturalnu ekskurziju od straha da se nešto ne dogodi. Dogodilo se upravo ono čega sam se bojala. Moj sin je, evo, poginuo tu noć kad su se njegovi vraćali sa te ekskurzije kao pješak. I sada kad gledam na taj period, puno se toga čak i ne sjećam. Valjda je to nekakav obrambeni mehanizam da zaboraviš neke teške trenutke u detalje. Naravno da se sjećam svega, ali tu je onda bila moja obitelj i mislim da zaista najveći problem današnjeg čovjeka što je ta obitelj dovedena do potpunog uništenja. Pojam uopće obitelji, ne samo one uže, nego i one šire. Jer moja obitelj jesu ja, moj suprug i moja djeca. Ali u takvim trenucima ja ne bi preživjela bez svojih sestara, braće, roditelja, koji su bili i otac i majka. Ja sam brzo nakon toga nastavila raditi i oni su bili i do tada, a od tada pogotovo, ono što smo rekli, gdje ne može mama, može tetka, može dundo, može netko ko je
tko nas bezuvjetno voli. Tako, ljubav je nekako i najbitnija možda, ili kad smo kod ljubavi, tu je taj jedan mir. Mi kao ljudska bića mislim da jedino i težimo tome. Smisao našeg života, bez obzira čime se bavili, bez obzira šta željeli u životu, ali mislim da je jedina i osnovna želja da voliš i da budeš voljen. Znači, od samog rođenja, odnos majke i tog djeteta je bezuvjetna ljubav. Naravno, ima i onih drugih, ali ljubav nam je pokretač svega. Ljubav prema... Bog nam je dao jedinu zapovijed koju se trebamo, to je zapovijed ljubavi. Ljubi Boga i bližnjega svoga kao samoga sebe. Rekli ste to neko razdoblje, pogotovo onih prve 3-4 godine, da su vam bile dosta teške. Pa i u psihologiji postoji točno nekakav stupnjevanje i žalovanja i vrijeme, trenuci te beskrajne tuge, izgubljenosti, bez smisla. Taj moj period je trajao čak i nešto duže, jer iz tako jednog radosnog života, mi smo bili godinu i nešto čak u ratu i prognani iz svoje kuće, znači prođeš nekakve životne nevolje i misliš to je to. Međutim, iz te jedne bezuvjetne ljubavi, zajedništva, radosti, kad ti se tako nešto dogodi, onda se to sve sruši. Sruši ti se cijeli smisao života. Opet se vraćam na svoju djecu, moja kćer i moj sin su danas predivni ljudi, ali zahvaljujući mojoj obitelji. Jer ja tad nisam bila, da, ja tad nisam bila ni roditelj, ni odgajatelj, ni mama, ništa. Ja sam bila jednostavno onako ko robot, funkcionirala, odrađivala, ali sad kad se recimo vraćam u taj period, zaista samo Božjom milosti su moja djeca ispala dobra. Da čak ne rečem, jer ja znam ljude kojima se dogodila situacija slična mojoj, gdje su se u tom procesu žalovanja, u procesu pogubljenosti, nisu našli ruku koja će ih iz toga izvući i došlo je do raskida brakova, do propasti druge djece. Mi, pogotovo majke, ja sam dugo samo ponavljala, ja sam izgubila sina. Ja sad kad promislim, pa moj sin je izgubio brata s kojim je dijelio sobu. Moja čer je izgubila brata koji je bio uzor. Moj muž. Moja čer se udala i rođenje mog unuka koji nas je zaista vratio u život. Ja sam toliko puta bi znala se rasplakati, pa koliko je bila bol moje majke koja je patila gledajući mene i izgubila je unuka. Znači, to je gubitak ne samo jedne osobe. Ali je teško u tim trenucima to sagledati na taj način kao što danas gledate? Nemoguće. Ne. Mislim, za sve zaista treba vrijeme. I treba netko, uvijek moramo imati nekoga. Moramo imati nekoga, moja sestra je završila teologiju. Ona bi stalno govorila, ajmo moliti. Ajde, mora. Ja sam bila ljuta na Boga. Ja sam dobila osip na spomen uopće molitve. Ali nekako je tu sjeme to nekako bačeno. Ja sam rođena u obitelji gdje se uvijek molilo. Nažalost, svi osim mene. Ali onda je valjda to jedini put da Bog dođe do mene. Danas, kada bih imala nekakvu moć da vratim, ja ništa ne bi mijenjala. Možda bi samo više voljela. Danas imam, koliko god imam obaveza, uvijek imam vremena za svoju djecu. Moja čer ima 4 djece i treba joj pomoć. Vrijeme za svoju obitelj je nešto što se ne smije mjeriti, ni kositi, ni sve se može ostaviti i odraditi, osim biti s njima. Obitelj uvijek na prvom mjestu. Uvijek.
Hvala vam puno, sad ćemo napraviti jedan kratki predah, onda ćemo nastaviti naš razgovor. Poštovani gledatelji, ostanite uz program Dubrovačke televizije, brzo smo opet zajedno. Poštovani gledatelji, mi nastavljamo našu emisiju Zdrav grad, zdravog duha. S nama je danas Nevenka Curić. Još jednom dobar dan, dobro nam došli. Rekli smo, 40 godina radite u Općoj bolnici Dubrovnik. Rekli ste da je to za vas jedan poziv. Posao kojeg radite s velikom ljubavlju i koji nekako vam ispunjava sve segmente i vašeg života, naravno uz vašu obitelj koji su uvijek na prvome mjestu i velika ljubav i potpora. Nekako smo i prvi dio emisije završili da prije 17 godina ste i vi nekako krenuli i razmišljati i pronašli ste snagu možda i okrenuli se nekim stvarima koje niste do tada. Pa, prvo sam tražila taj duhovni mir. Jeste ga pronašli? Jako. I ne bi ga dala ni zašto. I svako jutro dan započnem zahvalom Bogu na tom danu, jer kada izgubiš dijete, onda si svjestan sve nam Bog može uzeti, jer nam je sve i darovao. I kad ne može čovjek živjeti bez planiranja, bez nekakvih ciljeva kojima teži, ali je to stvarno na minimum. Ja svoj dan započnem možda ne molitvom koliko bih htjela, jer sam zaista vremenski ograničena i na sve strane, ali zahvala Bogu za taj dan, jer ja ne znam hoću li dočekati sutra dan, šta će se dogoditi noćas. Evo Bože, hvala ti za ovaj još jedan dan koji si mi dao. Daj mi mir. Ja kažem nekada, pa mi se smiju, ako mi daš snagu, bit ću koga. Znači, daj mi mir i čuvaj one koje volim danas na moj put. Blagoslovi svakoga koga ćeš staviti i s razlogom onda znam da i na poslu i na ulici i u nekakvim situacijama, možda čak i konfliktnim, ja znam da je taj čovjek stavljen tu s razlogom, prizemljiš se, smiriš i to bude, jer uvijek dobijemo ono što nudimo. Mm-hmm. Znači, ako u bilo kao, uvijek ljudi problem traže onome drugome. Problem je uvijek u nama. Ako mi nastupimo sa nekakvom ljutnjom, srdžbom, to ćemo i dobiti. Svi smo satkani iz dobra i zla, ali ako ti kreneš s osmijehom, ako ti jutro započneš onako nekako veselo, ljudi se meni nekad čak pitaju, imam jednog prijatelja koji je čak pristupio jedno jutro ispred vrata mog odjela, bio je u teškoj depresiji, čak suicidalnoj, i kaže, čujem tebe kako se smiješ. Idem je pitati kako se ona nakon svega može smijati. Mi smo bili onako poznanici, danas smo jako dobri prijatelji. Melodija duše, kažu da je smijeh. U tim jednim svojim trenucima očaja, tjeskobe, patnje, Bog mi je zaista dao evo jednu veliku milost, a to je, ja sam počela slikati. Moje slikanje me je, u stvari Bog je po tom slikanju u moj život doveo neke potpuno nove ljude, nova prijateljstva, nove poglede na sve. Neki ljudi iz struke, ja sam potpuni amater, dakle ja nemam sata nekakve edukacije. Najčešće slikam prstima, tema mojih slika je uvijek križ. U bilo kojem pejzažu neđe ćeš naći znak križa. I to je opet jedan svijet za sebe. Znači, jedan svijet baš onako duhovni, gdje, ja kažem, najljepše molitve sam izmolila slikajući, najveće milosti
sam, uvijek je tu sliku odabrao netko, ajme kako je dobro, evo ti je. Tim davanjem sebe, svoga vremena, pa i te slike koja možda u nekakvom svijetu struke umjetnika možda nema neku materijalnu vrijednost, ali moj, imam ja moju osobnu, ima neku svoju priču i uvijek dođe zaista u ruke baš onako posebnih nekih dragih ljudi. Tako da taj svijet umjetnosti, pisanja je nešto što ja nikad nisam ni zamišljala da ću se baviti, jer meni je, ne znam, moj posao bio i moja duhovnost i moje poimanje Boga, vjere, milosrđa, ne znam, dobrih dijela. Međutim, zaista postoji jedan paralelni svijet, taj duhovni koji je umjetnost jedan veliki dio toga. Molitva kao nekakva psihoterapija je zaista nešto što bi trebali danas nekako jednu sintezu napraviti i struka medicine i naši svećenici i dosta se na tome radi, jer mi smo trojedina bića, duha, duše i tijela. Naše zdravlje nije samo naš fizički izgled. Emisija je o zdravlju, ja imam dijagnoza. Imam bolest koju imam, ali evo upravo zahvaljujući znači, tom nekom smislu koji sam ja našla u slikanju, u pisanju, u putovanjima, u hodočašćima, u bavljenjem u udruzi jednoj, je ispunilo mene, donijelo veliki blagoslov, ne samo meni i ne samo mojoj obitelji, jer ti kad imaš mir, ti ga i dijeliš. Nego i mnogim drugima koje je Bog stavio na put i putujemo, družimo se, uživamo zaista u životu. Evo. Živite život. Baš živimo život. Evo. Koliko god je, ne živim ja sad neki nestvarni život, ono, bez problema. Ja imam na dnevnoj bazi milion problema, ali nekako što ne mogu riješiti, ja to prihvatim. Što se ne može danas. Drugačije možda sagledavate potpuno neke situacije koje se nalaze, u kojima se vi u stvari nalazite. Tako. Hvala vam puno. Sad ćemo pogledati jedan prilog, onda ćemo nastaviti naš razgovor. Poštovani gledatelji, ostanite uz nas. Danas postoji sve više dokaza na europskoj, ali i globalnoj razini koji pokazuju kako umjetnost, kreativne i kulturne aktivnosti mogu podržati i ojačati zdravlje stanovništva i društvenu dobrobit. Tako je i umjetnost jedno od sredstava koje pomaže čovjeku da se izrazi i prenese svoje osjećaje i emocije. Kroz različite oblike čovjek ima mogućnost istražiti svoju dušu i misli na jedan poseban i jedinstven način, kao na primjer kroz proces slikanja, kad ulazi u stanje prisutnosti i uranjanje u trenutak. Ova vrsta umjetničkog izražavanja omogućuje osobi da se poveže sa svojim unutarnjim bićem i izrazi duboke osjećaje i stanje uma koje je često teško riječima opisati. Slikanje tako postaje suptilan način prenošenja duhovnog iskustva, ali i otvara vrata samospoznaji i unutarnjem putovanju. Jeste li uvijek živjeli vjeru? Pa, ja sam živjela okružena vjerom i mislim da sad gledajući možda čak i jesam. Jer vjera je dar, vjera je nešto što je usađeno od mojih roditelja. Kada razmišljam, na primjer, o svojoj mladosti, imala sam priliku puno puta ući u nekakve loše situacije. Uvijek me nešto ono u zadnji tren izbavilo iz toga. Ja mislim da je to vjera mojih roditelja, njihove molitve. Možda nedostatkom te vjere moju dušu je ispunio strah. Jer strah nije Božji.
Znači, jedan iracionalan strah. Znači, strah je nešto sasvim normalno u svakom čovjeku, ali kad imaš strah koji te stvara ti vrtlog u tvojim mislima, strah koji stvara novi strah, to je nešto što te izluđuje. Tako ste se vi osjećali? Da. Da. I koliko je taj strah trajao? Pa vjerovatno i kroz taj moj posao gdje i kroz vrijeme rata, gdje su ljudi gubili svoju djecu, ginuli su po ratištima, ginuli su, to su djeca bila, to su bili dva brata, nastradali bi nekad cijele obitelji. I taj strah koji je imao i neku objektivnu osnovu, ali to je jedan nemir u sebi gdje bih ja gledala svoju djecu kako jedu, banalan primjer, i razmišljala šta sad trebam napraviti ako se počne gušiti. I onda te uhvati taj muka, panika, strepnja. I onda ti se zaista dogodi. Jer ne mora to biti samo duhovno razmišljanje. Imate u psihologiji moć pozitivnog mišljenja. Znači, pazi šta misliš, pazi šta želiš, jer će ti se to dogoditi. Meni se točno dogodilo sve ono čega sam se bojala. Za razliku kada, hvala Bogu, ti Bog, taj tvoj križ koji ti da, okrene na blagoslov, kada ti pošalje u tvoj život i svećenike, i duhovnike, i laike, i ljude koji su svjedočili situacije kao što ja danas svjedočim svoj život. Znači, s Bogom sve možeš. Pa čak i pobijediti najtežu bolest i pobijediti, ne znam, smrtonosni nekakav ishod i sam gubitak. Jer smrt je sastavni dio života. Znači, mi smo na putu prema nebu. Iako možda to nekome djeluje imaginarno ili ludo, ali i najveći ateista kad se nađe u nekakvoj pogibelji će zavapiti: Bože, pomozi. Nešto je iznad svih nas. Ja sam stvarno Bogu zahvalna. Na tom putu sam dobila prekrasne prijatelje, ljude, svećenike koji su me... To je ono kad Šimun i Cirenci, kad padneš, ko će ti pomoć nositi taj tvoj križ. Upravo radi toga, evo, ja sam već skoro 10 godina član udruge Betlehem, na opet jedan poseban način, drugačiji. Ta naš krug ljudi je nedavno se upravo dobili. Došli smo na ideju da napravimo jednu udrugu koja ima potpuno drugačiju djelatnost nego Betlehem. Betlehem je isključivo borba za život, borba za one najmanje nerođene, za najranjivije dijelove našeg društva, ali ova bi udruga bila onako nekako, ja znam da u gradu ima puno udruga, ima puno nekakvih aktivista, imamo odličan Caritas koji se skrbi za veliki dio ljudi i u velikim nekakvim potrebama, ne samo materijalnim, ne samo, ne znam, ona gola egzistencija. Naš Caritas nudi i duhovnu, i bračnu, i psihološku pomoć. Međutim, ljudi su nekako, kad je sama ta institucija u odmaku, ono, imaju nekakav, pa možda čak i neku nelagodu, čak i otići u Caritas, ko će ga vidjeti, ili u pučku kuhinju, ili ne znam. A kroz udruge se može jako puno napraviti, jer ja gledam, evo recimo kroz ova svoja putovanja, jako puno mladih ljudi je otvorilo svoju dušu možda prije nego svećeniku. Meni kao majci koja je prošla svoj križ, svoju patnju, svoju bol, jer
drugačije je to kada, zašto je potrebno, zašto sam ja pristala danas biti vaš gost. Evo, upravo da mogu svjedočiti o životu koji može imati i uspone i padove, i patnje i radosti. I nakon svega, ja sam danas beskrajno sretna, zadovoljna, ispunjena, ali u više segmenata, ne samo kroz svoju ulogu djelatnice u općoj bolnici ili ulogu majke, nego i kao prijatelja, kao člana društva, kao ne znam. Kako bi vi definirali vjeru? Što ona za vas znači? Je li vam se čini danas nekako i da smo ko ljudi nekako prestali vjerovati i drugim ljudima? Ili? Pa vjera je dar. Vjera je dar. Mi smo danas spremni svemu vjerovati. Znači, vjerujemo tehnici, tehnologi, ne razumijemo se, ali vjerujemo. Mi smo spremni na sve osim povjerovati stvoritelju. Jer ako ja vjerujem, a zaista sad vjerujem, to je, opet kažem, to je dar. Znači, ja vjerujem da mene Bog bezuvjetno ljubi. Sa milion mana, nesavršenstvom, kao čovjek sam, ali sam ljubljeno dijete Božije. I kao takva, nebo je granica. Znači, u toj vjeri ja ljubim i onoga ko ne ljubi mene. Ja opraštam, jer mi kad... Ja o tome jako puno, na primjer na tim našim putovanjima, jako puno pričam i volim o tome govoriti. Znači, koliki je dar oprosta? Je li teško oprostiti nekome? Ne. Oprost daje tebi snagu, tebi mir, tebi radost. Kad čovjek nekome oprašta, on ne mora doći pred tu osobu, on se ne mora dodatno ponižavati, ali mu treba oprostiti i odmaknuti se. Znači, ne oprostiti pa reći, ja sam oprostio, ali nemoj mi ga na oči. Evo ti ga, Bože. Ja niti znam, niti mogu. Jednostavno, taj mir koji ti daje molitva, bez obzira kojoj vjeri čovjek pripada, bez obzira, ali smo duhovna bića, znamo da postoji nešto. Ali ja znam ko je moj Bog, ja znam kome pripadam i u početku su se čak neki znali smijati kad bi ja rekla jedna rečenica moje bake koja je ko dijete bi je onako slušali, ali mi je bila... Zvonila mi je u uhu i kad bi bila jako umorna, onda bi rekla, o Bože, daj mi biti u raju, makar di godi u kraju. Znači, ta težnja da budemo Božji, u stvari da budemo bolji. I ako ne krenemo od pojedinca, ne možemo mijenjati. Ja ne mogu mijenjati ni politiku, ni stanje u gradu, ni u državi, ni u bolnici. Nigdje. Ja mogu krenuti od sebe. Što za vas znači biti dobar čovjek? Bolji? Pa dobar čovjek mora biti radostan. Dobar čovjek je radostan čovjek. Raduje se životu, raduje se novom danu, a u tom novom danu raduje se i svakom čovjeku kojeg će sresti. Znači, pojam nekakve dobrote, ja puno puta nisam mogla napraviti nešto što je se od mene očekivalo. Jednostavno nisam. Vremenski, fizički, materijalno, nije bitno. Ali to nije umanjilo ni moju želju da to drugi put napravim bolje ili drugačije. Niti imam onu grižnju savjesti. Nije se moglo i idemo dalje. Znači, ti moraš, barem ja tako, ne moramo ništa, ali ta jedna radost koju bi trebali donositi, i prvo je moraš dobiti ti.
Znači ja nakon molitve, nakon mise, nakon hodočašća, dobijem tu jednu, to bi rekli, ono, pozitivnu vibru. Mm. Toliko se dobro osjećaš. Toliko si svjestan te nadnaravne Božje prisutnosti. Ja sam bila svjedok i fizičkih ozdravljenja po molitvi. Gdje su ljudi zaista dokumentirano dolazili nakon molitve, nakon mise, nakon zagovorne molitve grupe ljudi za nekoga koji je u potrebi, da su se čuda događala. Ja sam u Međugorju, zar ja trebam čekat da li će netko odobriti Međugorje kao mjesto priznato biti od crkve. Mm-hmm. To je mjesto gdje se ja dobro osjećam, gdje osjetim mir, gdje imam neke drage ljude. To je za mene sveto mjesto. Moj dom je za mene sveto mjesto. Kada govorimo i o ovoj dobroti i nekako i o ljudima, je li vam se čini da danas ima jako puno usamljenih ljudi, samih ljudi? Pa ima jako puno u stvari nesretnih ljudi. Jer ono što nudi danas mediji, nažalost, način života, nametanje kako netko treba, vi gdje god, šta god otvorite, imate milion savjeta. Ne znaš od koga. Kako ćeš odgojiti dijete, kako ćeš skuhat, kako ćeš očistiti, kako ćeš izgledat. Nestalo je onog individualizma. Znači, ja sam neponovljiva. Nisam savršena, ali sam po svom otisku, nema takvih više. I ja sam kao takva, Bog me s razlogom dao tu gdje jesam. I onda moraš tražiti, to je ono isto ko što stoji u Bibliji, Bog nam je dao talente. I svakome je dao neki talent. Samo ih treba iskoristiti. Ja tvrdim da ne postoji samo zločest čovjek. Može čak biti riječ i opsjednuću. Znači, svi smo mi satkani od dobra i zla. Bog nam je dahom svojim, kad nas je stvorio, dao nam je tu dušu i dao nam je taj dio sebe. Stvorio nas je na svoju sliku. I za svakog problematičnog čovjeka, i za svakog ovisnika, i za svakog psihički bolesnog čovjeka stoji neka teška životna priča. Jako puno mladih je. Meni je recimo strašno da bi mi znali reći jel' i on ide s nama, ono, problem, droga, ovisnost, kocka, sukobi. Zagrljaj puno toga rješava. A je li vam se onda čini samo u tome da smo i mi kao društvo u puno segmenata nekad i zakazali? Pa jesmo. Puno ljudi je okrenuto sebi i u toj okrenutosti samo sebi uđe u tu osjećaj odbačenosti, samoće, neostvarenosti. I onda ulaze u depresivna stanja, ulaze u nekakva u taj začarani krug iz kojeg nema izlaza. Nažalost, budu onda najčešće stigmatizirani. Mm. Imate jako puno mladih ljudi koji radi svog nekakvog pada dobije jednu tiketu da je onda on problem i za naći posao i za ostvariti se u društvu. I kad ti njemu daš malo povjerenja, ta djeca čuda rade. Baš čuda. Bez obzira kolike su njegove mentalne sposobnosti. Oni će vam napraviti, ja bilo kakav problem da imam potrebu. Sad nekoga treba preseliti, pomoć. Ja zovnem dvojicu, njih dođe 12. Oni žele, jer svi želimo biti dobri. Da. Svak u sebi ima onu potrebu. I,
i potrebu da se da, jer tih davanjem najviše dobivaš. Ja odvojim svoje vrijeme, ja odvojim i svoja nekakva sredstva, znači ne izobilje, nego zaista odvojim dio svoje za nešto ili za nekoga, ali to se vrati stostruko. To se vrati nemjerljivo kroz moju djecu, kroz moju obitelj, kroz moj mir, kroz njihovu nekakvu radost, zahvalnost. Vraćam se opet na to, evo, pojam tog zdravlja. Znači, medicinski ja sam bolesna, ali ja sam apsolutno zdrava. Ja mogu 3 dana i 3 noći ne spavat, putovat na hodočašća iz dežurstva, vraćat se, ponovo raditi. Nema umora. To ljudski je neobjašnjivo. I što se više daješ, u stvari više dobivaš. A ljudi nekad nemaju se kome ni dati. Nažalost. Da. Nemaju priliku. Hvala vam puno što ste izdvojili svoje vrijeme i što ste došli u studiju Dubrovačke televizije, bili naša gošća. Hvala vama, baš mi je bilo lijepo, ugodno i samo naprijed. Ovakve emisije su potrebne. Je li ima možda nešto što vas ja nisam pitala, što bi vi htjeli posebno istaknuti? Ili možda poslati neku poruku svim onima koji nas sad gledaju putem malih ekrana? Pa možda poruku, evo, mamama. Da nikada ne dopuste, ali zaista nikada, bez obzira koliki problem bio, da im dijete ode preko vrata u ljutnji, u nekakvom bijesu, da je ne znam kakva situacija. Znači, zagrljaj čuda čini. Zaboravili smo se grli. Zaboravili smo jedno drugima reći, ono, ja gledam kako danas mladost, tnks, bt, nema više, ne znam šta to znači, ali izgovoriti svome djetetu danas, ako treba i 300 puta, da ga voliš. Započeti dan ne kritikom, osudom, naredbom, nego volim te. U toku dana, kad god ti misao dođe, bez obzira gdje si, to su dobre strane naših danas medija, znači pošaljite to svoje dijete, pošaljite tom svom djetetu poljubac, pozdrav, a kad dođe, dočekati i ispratiti sa zagrljajem, jer nikad ne znamo da nam je to zadnje. Moj sin je otišao sa sendvičem u ruci preko vrata i nije se vratio. Zato ne postoji problem koji se možda danas izgleda prestrašan, sutra je već banalan. Obitelj je svetinja. Mi se danas, nažalost, sa braćom, sestrama, najčešće sretnemo na sudu nakon ostavštine, kad nam netko od roditelja umre negdje u domu. To je danas svakodnevnica. Ja sam Bogu zahvalna, moji roditelji su dočekali starost, ali dočekali su među svojom djecom, umrli u svojoj kući i dan danas je to mjesto gdje se svake nedjelje okupimo i baš to prizemlje obiteljske kuće gdje su živjeli roditelji je nedjeljom zajednički ručak svih nas. Mislim da je to nešto što se ne može ničim platiti, ne može se mjeriti i bilo kakav problem bio, nas je 20. I to je u stvari, to je u biti snaga i zajedništva i to je smisao naše vjere. Evo to, ta ljubav. Ne mora biti obitelj ni samo krvno. Moj muž nije ništa mojim sestrama, ali ih voli bezuvjetno. I obrnuto, naravno. Možemo imati prijatelje koji nam mogu biti više nego obitelj. Nemojmo dočekati da se u nekom tako bliskome dogodi tragedija, dogodi nevolja, da bi shvatili pa ja to nisam znao ili da imaju problema, mi ni ne znamo. Ne znamo. Evo. Hvala vam još jednom. Bogu hvala. A vi, dragi gledatelji, ostanite uz program Dubrovačke televizije. Želim vam ugodan nastavak dana.